Opća županijska bolnica Našice od danas se može pohvaliti novim digitalnim mamografom. Na inicijativu i upit iz bolnice županija je odlučila izdvojiti 1.100.000 kuna i kupiti nov suvremeniji uređaj umjesto dotrajalog 25 godina starog koji je usto i često bio u kvaru. Na odjelu radiologije saznajemo godišnje se obradi približno 35.000 pacijenata, a na mamografiju dolazi prosječno 3.500 žena. Zahvaljujući novom mamografu, pregledi su brži, kvalitetniji i puno je manje zračenja. Upravo zbog bržeg rada uređaja u bolnici očekuju i smanjenje liste čekanja, koja ni sada za hrvatske uvjete nije duga. Naime, do sad se na mamograf čekalo približno mjesec dana, s tim da su hitni slučajevi bili odmah obrađivani. Jedna je ovo od rijetkih bolnica koja se ne boji odljeva liječnika, jer uz 41 specijalista trenutno imaju 28 specijalizanata. Razvojni inženjerski ured tvrtke Rimac automobili u idućih će se mjesec dana otvoriti u Osijeku. Osim zapošljavanja 10 do 15 stručnjaka, plan im je proširiti kapacitete i broj zaposlenih udvostručiti u godinu dana. Razvojni tim bavit će se elektroenergetskim rješenjima, konkretno usavršavanjem elektroenergetskih pretvarača visokog napona, ali i razvoj pratećeg hardvera i softvera. Otvaranje ovog istraživačkog ureda u Osijeku rezultat je odlične suradnje Rimac automobila s Fakultetom elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija u Osijeku, na kojemu je od ove akademske godine otvoren diplomski studij automobilskog računarstva i komunikacija. Rimac veći dio kadra planira povući upravo s ovog fakulteta, a suradnja se odražava u predavanjima koje stručnjaci te tvrtke redovito održavaju studentima. 15. siječnja 1998. službeno je dovršena mirna reintegracija hrvatskog Podunavlja, no pripreme za povratak započele su znatno ranije. Već u srpnju 1997. medicinski kadrovi predvođeni ratnom ravnateljicom, doktoricom Vesnom Bosanac, ušli su u Vukovarsku bolnicu, a početkom 1998. uslijedio je povratak 50 liječnika, medicinskih sestara i drugog osoblja. 20. godišnjica povratka obilježena je znanstveno-stručnim simpozijem u Ružičkinoj kući, koji je okupio izravne aktere tih zbivanja. Osim prisjećanja na prošlost, simpozije poslužio i za analizu sadašnjeg stanja. Uskoro će biti dovršen odjel za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, a kroz 2 godine projektom Europske unije poboljšat će se pristup dnevnim bolnicama i kirurgijama. To će ujedno značiti i kraj obnove u ratu potpuno razrušene Vukovarske bolnice. U Osijeku je organizaciji HUPA održan seminar za poslodavce o postizanju sukladnosti s uredbom Europskog parlamenta i vijeća o zaštiti pojedinaca u vezi s obradom osobnih podataka i u slobodnom kretanju takvih podataka. Ova uredba u punu snagu stupa 25. svibnja ove godine te unosi velike promjene u načine upravljanja osobnim podacima i izravno se primjenjuje na sve organizacije koje raspolažu takvim podacima. Primjena je obvezna, za prekršitelje su predviđene do sada najveće kazne koje dosežu do 20 milijuna eura. Predavanju je cilj bio potaknuti poslodavce da obave dodatnu provjeru u usklađivanju s ovom uredbom. Nakon brojnih sportskih kolektiva koji su posljednjih mjeseci upravo Vukovarsko plivalište odabrali kao destinaciju za pripreme, isto je početkom nove godine učinila hrvatska plivačka reprezentacija. Izbornik Lovrenco Franičević u Vukovar je doveo juniorsku reprezentaciju pojačanu s 3 seniora i 5 mlađih juniora. Od 2. do 13. siječnja u Vukovarskom bazenu juniori se pripremaju za Viktoriju, Grand Prix meeting u Rijeci na kojem će hvatati normu za europsko juniorsko prvenstvo, dok seniore u kolovozu očekuje europsko prvenstvo u Glasgowu na kojem se najviše očekuje od Antona Lončara koji se posljednjim rezultatima na 200 metara leđno na samo 30 stotinki približio rekordu Gordana Kožulja. Sutra nas očekuje oblačno vrijeme, a u unutrašnjosti u prvom dijelu dana ponegdje moguće magle ili niski oblaci. Na kopnu će puhati slab do umjeren sjeveroistočni vjetar, na krajnjem istoku bit će umjerenog jugoistočnjaka. Jutarnje temperature zraka na kopnu od -1 do 4 Celzijeva stupnja. Najviše dnevne temperature u kopnenoj Hrvatskoj kretat će se između 1 i 7 Celzijevih stupnjeva.